sad, četvrti korak, najapsurdniji od svih. A to je neočekivanje. Da. Težak je dok nemaš potpunu vjeru u proces. Kad imaš potpunu vjeru u proces, onda postane izvor dodatnog uzbuđenja. Neočekivanje. Dakle, radiš ono što u tom trenutku, to je ona famozna rečenica na kojoj smo rekli da ćemo, radiš u svakom času, svakom pojedinom trenutku, ono što ti od svih ponuđenih opcija u tom trenutku predstavlja najveće uzbuđenje. To je prvi dio. Drugi dio. Radiš to dokle god možeš, najbolje što možeš, sa potpunim poštenjem. Potpuno poštenje, možemo o tome pričati satima, ali niko to nije bolje sažao u jednu rečenicu nego Isus kad je rekao ne napravi drugome što ne želiš drugi napravi tebi. To je sve. To znači potpuno poštenje. Znači, radiš sa potpunim poštenjem dokle god to možeš, najbolje što možeš. Bez ikakvih očekivanja, bez inzistiranja, kako će se to dogoditi, razvit, kamo će te to odvesti. Nula očekivanja, nula očekivanja. E sad, moram malo izmijeniti onaj recept koji sam vam dao na početku. Dakle, rekao sam, jel te, kako ćeš znati da imaš neko loše uvjerenje, tako što zamisliš tu željenu realnost, tu najsitnije detalje, to sve stoji. Zamisliš sebe kako tu radiš, pratiš kako se ponašaš, sve je to ok, divno, krasno. I onda kad shvatiš da je to to, da nemaš negativnih uvjerenja, da te ništa ne koči, da te ta slika ispunjava veseljem, da te otvara, da je tu nema nikakve straha, nikakve tjeskobe, baciš tu sliku u smeće. Zaboraviš je, zapališ je. Njena svrha nije bila da ti manifestiraš točno to. Njena svrha je samo bila da ti osvijesti gdje su ti kočnice. Možda će se na koncu stvari manifestirati upravo tako. Postoji šansa. Ali uglavnom, u 99% slučajeva, ako idete bez očekivanja, dobit ćete puno, puno, puno bolje. Šta to znači? To znači ovako, ja sam zamislio biti slikar. I sad vizualiziram sam sebe na terasi, iznad mora, ja slikam, vjetar mi mrsi kose, sve to galebovi klikću, miris borove šume, cvrčci, sve to divno, ja imam svoje boje i mažem i sve to krasno. I oko mene nema ljudi, samo je priroda, sve sam ja to fino izvizualizirao. I onda to baciš. Sad kad znaš da je slikanje ono što te veseli, zaboravi more i terase i cvrčke i borove i sve. Jer to je služilo samo da ti osvijestiš je li to tvoje veselje i šta te u tome koči. Ali jednom kad si to osvijestio, to samo makneš, zapališ. Ono što radiš je baviš se time i pustiš da te stvari odnesu. Dokle god si ti, dakle, jedini cilj zapravo je biti u što je moguće višoj vibraciji. Što je moguće višoj frekvenciji. Što si ti u višoj frekvenciji, a to ćeš biti ako radiš ono što je tvoja strast, što si provjerio i nemaš negativnih uvjerenja. Znači, ako si vibraciji, ti ćeš privlačiti one paralelne realnosti, odnosno one okolnosti, selit ćeš se tamo gdje već te okolnosti već postoje, i frekvencija te realnosti je najbliža tvojoj. Ne moraš se uopće briniti o brojkama, frekvencijama, hercima. To sve ide potpuno automatski. Ti kažeš, ja se želim osjećati ovako. I onda se osjećaš tako, najveći dio vremena. To ne znači da tu i tamo te nešto neće izbaciti iz takta. Ali onda opet to počistiš, to je moguće prije, vratiš u tu. I jednostavno se seliš postupno, kroz cijeli proces, seliš se u onu paralelnu realnost gdje je tome već tako. Vi se već tako osjećaš. I vjerujte, priroda ništa ne radi uzalud. Priroda sve radi linijom najmanjeg otpora uz najmanji mogući utrošak energije. Kad ste, šta god ste vi u boljoj vibraciji,
pustite prirodu da organizira, pustite kreaciju, pustite svemir. Postoji puno načina na koje su drevne civilizacije to formulirale. Recimo, imate formulaciju ti si samo ruka gospodnja. Što znači? Ti radiš ono šta božansko hoće od tebe. A šta božansko hoće od tebe? Ono za što ti je dalo talent. Radiš ono za što si rođen. Ako si došao od kreatora, rođen si za nešto. S razlogom si tu, s razlogom imaš taj talent. Radiš ga najbolje što možeš i plodovi tog rada ne pripadaju tebi. To je jedan način da se formulira ista stvar. Znači, rad, slijedi svoju strast bez očekivanja. Drugi, recimo, je Išvara Pranidana. Dakle, u kapitalnom dijelu, veličanstvenom, zovu se Yoga Sutre, koje je napisao izvjesni Patanđali. Ovisno koga pitate, to se dogodilo između 5. stoljeća prije nove ere i 5. stoljeća poslije nove ere. Neki kažu da je Patanđali postojao, neki kažu da nije, neki kažu da je to bilo trust mozgova nekakvih, nije uopće važno. Postoji dijelo koje se zove Yoga Sutra, koje je relativno kratko u smislu da ima 196 ili 198 stihova, aforizama, ne znam kako bi to nazvao. Svaki od tih stihova je mudrost za sebe. I u tom dijelu Patanđali daje pet jama i pet nijama. To su moralna i etička načela. To su prva dva koraka do prosvjetljenja. Treći korak su asane, to je ovaj fizički dio, pa je onda pranajama, to su vježbe disanja, pa je onda uvlačenje osjetila, koncentracija, meditacija i samadhi. Ali prva dva su jame i nijame. I, znači, jame su šta nemoj raditi, to ne nasilje, ne krađa, ne gramzivost i to, a ovaj nijame su što treba raditi. Zadnja nijama se zove Išvara Pranidana, što u prijevodu znači plodove svog rada prepuštam božanskom. Odnosno, radi bez očekivanja. To je to. Imaš dužnost raditi ono zašto si tu, jer nisi slučajno tu, ali nemaš pravo na plodove rada. Plodovi rada pripadaju Išvari. Išvara je ultimatna realnost, da pojednostavnim. Mogao bih sad nabrajati još brojne filozofske i razne druge tradicije ili religijske. Mislim, ova Yoga Sutre zapravo nisu religiozno djelo. To je put prema prosvjetljenju, u njemu se božansko spominje. Pa više kao metafora zapravo, ovo je metafora. Svi oni kažu isto, Bhagavad Gita, ista stvar. Oni svi oni kažu isto. Moraš radit, znači ne biti ljen, ne. Moraš radit ono šta moraš radit. Šta god ti dođe, i šta god izlazi iz tebe, šta god teče iz tebe, radi to. Tu i tamo se desi da treba oprat suđe, to nije tvoja najveća strast. Nema veze. Staneš i opereš suđe. Ono, patnju prema pranju suđa ne proizlazi iz procesa pranja suđa koji sam po sebi zapravo ugodan kad malo bolje razmislite. Pa mirišu, pa mjehurići, pa topla voda, sve to ok. Patnja izlazi od otpora. Nije, meni se to sad ne da. E kad kažeš meni se to sad ne da, počinješ patiti. A ako samo dođeš i kažeš oh well, i opereš, zapravo čak i nije tako loše. Ja? Moraš raditi ono što je tvoj zadatak, zašto si tu i nemaš pravo na plodove. Ili, kako bi to, gledajte, ja rađe, to je neočekivanje, odnosno pusti kreaciju da to organizira za tebe. Jer dokle god ti misliš o tome, ti imaš, ne možeš si pomoći. Mi mislimo linearno. Ja ću napraviti to, pa će se dogoditi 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 to. To bi bilo dobro i vjerojatno bi to radilo da svijet stoji na mjestu. Ali imam za vas vijest, svijet ne stoji na mjestu, sve se događa istovremeno. To što si ti sad zaplanirao za drugi, za treći, za četvrti korak, dok dođeš do četvrtog koraka, to će se promijeniti. Sve se stalno mijenja. Sve se stalno mijenja. To je peti zakon kreacije. Ostala četiri ću već drugi put. Sve se stalno mijenja. I, osim prva četiri zakona. I
Pusti kreaciji da to izorganizira za tebe. Ako misliš da ti to možeš organizirati bolje nego kreacija, molim te otiđi u šumu i obrati pažnju na taj ekosistem. Kako sve funkcionira, sve ima svoje mjesto, svačiji otpad je nečija hrana, sve cirkulira, nema ni grama otpada, sve radi, sve funkcionira. Procvjeta u proljeće, padne lišće u jesen, sve radi. Ako mislite da biste vi to mogli tako organizirati, samo izvolite. Ja se osjećam prilično ponizno prema cijeloj toj situaciji kad o njoj kreneš razmišljati. Naravno, uvijek možeš samo sjesti ispod stabla i reći i to je skroz u redu. To je savršeno ok. Ali pusti kreaciji da to organizira za tebe. Jer ono što je za tvoj linearni, mehanički, niži um plafon, ono top što možeš zamisliti, to je za tvoje više ja pod. Zamislite da je sad neko na gornjem katu, čak i jesu. Ako je to moje više ja, a ja sam ovdje, ono što je meni plafon, za njega je pod. I, ili ako hoćete to kroz neku metaforu, zamislite to ovako. Imate planinu i imate dole neku prirodu, nešto, potoci, šta god, kućice. Nama se čini da je najkraći put od točke A do točke B ravna crta. I svaki put kad krenete planirati, razmišljati, ulovit ćete sami sebe da idete najkraćim mogućim putem, kako ste vi to zamislili, a to je ravno. Ali nije. Jer ako je ovdje rijeka, a ovaj most je srušen, a ovaj most nije srušen, onda je najkraći put ovaj. Jer inače ćete doći do srušenog mosta, vratiti se natrag i onda ponovno napraviti ovaj put. Onaj ko sjedi na planini, vaše više ja, to vidi i to zna. I to vam javlja. Kako vam to javlja? Kroz sinkronicitete, kroz ideje, kroz kreativnost. Svaki put kad ste opušteni i padne vam na pamet, zašto ja ne bi otvorio blog? Nikad prije nisi razmišljao o tome da otvoriš blog. A zašto ja ne bi otvorio blog? Samo poslušaš taj glasić. To je kreativnost, to je ideja, to je hint, to je savjet koji dolazi od tvog višeg ja. Možda se na kraju taj blog neće ni dogoditi. Ideš totalno bez očekivanja. Kažeš, ok, napravit ću blog i kreneš ga raditi i onda se po putu dogodi nešto da upoznaš grafičara s kojim onda kreneš slikat i zaboraviš blog. Nije cilj bio u tome da napraviš blog, nego da naiđeš na osobu koju ćeš naići tražeći blog. To ne možeš znati. Ti to ne možeš znati. Tvoj niži um to ne može znati. Jednostavno pustiš kreaciji da to organizira. I da, ponekad se desi da se okolnosti poslože tako da nemaš, ne vidiš nikakvu šansu kako bi to za tebe moglo biti dobro. Nešto se dogodilo, ali ono, možeš i sad mozgati, ali jednostavno nema šanse da je to za tebe na bilo koji način korisno. Trik. Kažeš sam sebi, o, kako zanimljivo, ne vidim apsolutno nikakvu šansu kako bi ovo moglo za mene ispast dobro. Baš me zanima, jedva čekam, imam veliko uzbuđenje prema tome da vidim kako će ovo za mene biti dobro. I bude. Ako ostaneš u visokoj vibraciji, ako kažeš, joj, da, znam, ja sam bezvrijedan, jadan, nikakav, nije ni čudo da su me otpustili lijevo desno, onda ćeš vrlo uskoro kroz neki proces koji će trajati neko kraće ili duže vrijeme, možda 3 dana, možda 3 mjeseca, doći u situaciju koja će u potpunosti odražavati tvoje uvjerenje. Uvijek dođeš u situaciju koja u potpunosti odražava tvoje uvjerenje. Apsolutno sigurno. Znate, kad su Budu pitali, dakle Buda je ovaj, jel te on se nešto kao prosvjetlio i sad se to pročulo. I sad je on došao u nekakav gradić, kaže legenda, i sad ljudi čuli da je došao veliki spiritualni učitelj, i sad svi se sjetili na njega, i sad imao 100 pitanja, ono, hoće li meni uspjeti posao, hoće li moja žena konačno rodi sina, ili tako šta ja znam, šta sve ne. I onda su ga pitali, ono, koji su moji prošli i koji su moji budući životi. Onda je Buda rekao, ako želiš znati što si bio u prošlom životu, pogledaj svoj život sada. Ako želiš znati što će biti u budućem životu, pogledaj svoj život sada. Ili u prijevodu, malo se više briniti oko ovog života, a manje oko onih tamo. Plus, svi problemi koje sad imaš, sve
negativnosti, sve krivnje, sve sramove su ti ili iz ovog ili iz prošlog života. Ako želiš znati šta si, koje si probleme imao u prošlom životu, pogledaj koje probleme nosiš još uvijek. Jer iz spiritualne perspektive, jel te, ti si vječno biće, naravno, i ti kroz svoje paralelne živote, jer vrijeme je samo iluzija, ali dobro, ajmo gledati to linearno. Iz prošle života potežeš vibraciju koju si od njih odnio. Na potpuno isti način, ko šta kad ideš spavat, u svoje snove uneseš vibraciju s kojom si išao spavat. Ako život provodiš u strahu i grču, kad ideš spavat, imaš ružne snove u kojima obilje straha. Ako ideš spavat sa zahvalnošću, sa veseljem, sa srećom, imaš lijepe snove. Snovi odražavaju tvoju vibraciju. Tvoja vibracija se ne promijeni trenutkom odlaska na spavanje, ono nožem, ti je uneseš u svoje snove. I onda se oni na određeni način manifestiraju. Ista stvar. Ako želiš znati šta si bio u prošlom životu, pogledaj svoje sadašnje. S kojim se problemima boriš, šta te muči, šta ti se stalno vraća, kakva ti je karma. Karma je zapravo doslovno akcija, djelovanje. Znači zakon uzroka i posljedice, nazovimo to tako. Ako sad imaš, doživljavaš neke neugodnosti, to je zato što si ih svojim akcijama nekoć ranije zaslužio. Ako želiš znati šta ćeš biti u sljedećem životu, pogledaj kakav je tvoj život sad. Ako želiš da ti sljedeći život bude ugodan, unesi u njega visoku vibraciju. Kako? Slijedi svoju strast. Sve se svede na slijedi svoju strast. I jedino pitanje zapravo koje treba sam sebi postaviti je zašto ja to već ne radim? Mislim, tako je logično. Mislim, može li biti logičnije? I onda kažeš, ja to ne radim jer se od toga ne može živjeti. Ja to ne radim jer očekivanja okoline. Nastavite niz. I onda kad osvijestiš šta te tu koči, onda shvatiš da je to zapravo bilo bez veze i otpustiš. I nastaviš lijepu strast. Kad naiđeš na neki problem, kažeš, to nije problem, to je izazov. S problemima ti se ne da baviti. Sa izazovima ti se da baviti. Kad udariš glavom u zid, dođeš na posao i ono samo na vratima piše mi sinoć otišli u stečaj, svi ste dobili otkaz. Kažeš, umjesto da kažeš ajme jadan ja, katastrofa, grozno, kažeš zanimljivo. Išao sam svojom cestom života i sad sam došao na mjesto gdje ne mogu ravno. Mogu lijevo, mogu desno i mogu tamo, ali ne mogu ravno. Baš uzbudljivo. I ostaneš u visokoj vibraciji uzbuđenja i onda 6 mjeseci kasnije shvatiš zašto ti se dogodilo. Ako ostaneš u visokoj vibraciji, ako ostaneš u niskoj vibraciji, bude samo sve gore i gore i gore, jer manifestira se uvijek 100% ono što vjeruješ. Možeš imati jedno malo, malo uvjerenje koje te uvolicno okoči. I lako se može desiti da te ono sjeće. I stalno te ograničava. Svaki put kad dođeš na trenutak da bi trebao otvoriti se prilika, a ti uloviš sebe, čuješ svoje tijelo kako izgovara, ma nije ti to za mene. I onda to prođe. Znate, imate jedan dobar vic. Kaže, malo selo, i spored rijeke, i sad padalo jako puno kiše, i krenule poplave, diže se nivo rijeke. I sad je frka panika, već se vidi da to se neće moći kontrolirati, krene evakuacija. I sve seljane evakuiraju, dođu do crkve i kaže svećenika, ne, ja neću, ja sam bio dobar Božji sluga, mene će Bog spasiti. Ha dobro, ništa, ovi svi odu, on ostane i stvarno izlije se rijeka, potone, diže se nivo. I dođu sad sa brodićem po njega i kažu da je svećeniče, ajmo, ne, mene će Bog spasiti. I sad diže se i dalje nivo, on se popne na krov jer to je jedino mjesto gdje još može biti. Dolazi helikopter, bacaju mu dole stepenice. Da, idemo, frka je. Ne, će Bog spasiti. I ništa, vi odustanu, odu. I rijeka se digne, vi se utopi. E, sad dođe ispred Svetog Petra. Kaže ona, a baš ste mi face. Ja sam zbilja bio dobar, baš sluga i to, a mislim, koji je to redi način? Kaže on Sveti Petar, poslao sam ti autobus, brod i helikopter. Šta još hoćeš? E to je to. Dakle, prilike dolaze na izgled slučajno.
Kad si u odgovarajućoj vibraciji, onda ta vibracija odgovara realnosti u koju ideš, a koja rezonira sa tvojom. To je jednostavno put. Ti si na ovoj vibraciji, trenutne okolnosti, kad brzo napraviš taj proces, znači kad osvijestiš neko svoje bitno uvjerenje koje te jako kočilo, onda brzo digneš svoju vibraciju, treba neko vrijeme da se to, trebaš proći proces. Ja? Treba neko vrijeme da se to polako odvuče. I ono što ljude zbuni je da i dalje se njihova okolina ponaša kao njihovo staro ja. Znači, ako ste se svađali sa kolegom i na pas mater, i sad osvijestite da je to bilo krivo, oprostite samom sebi, zaključite da on ima problema u životu, da ćete mu najviše pomoći tako što ste vi tu dobroj vibraciji, i to, sve je to divno. Sutra dođete na posao, on je dalje ljut na vas, on ne zna da ste vi promijenili vibraciju. To je odjek vašeg starog ja. I samo si svjestan toga. Svjestan si toga, postupiš drugačije. To je ključno. Postupiš drugačije. Ne reagiraš kao svoj stari ja, reagiraš kao novi ja i kada on kaže be, ti kažeš ono, sorry, kako ti mogu pomoći? Mislim, vidim da imaš neki problem, kako ti mogu pomoći? Sve je to u redu, ali daj, molim te, ja bih stvarno htio pomoć. Kako ćemo to riješiti? Možda 3 minute kasnije, možda 3 dana, možda 3 tjedna kasnije, taj odnos se počisti. To bude puno harmoničnije. Ali ne nužno isti čas. Sad ti dođeš u super vibraciji, znate, jer si sinoć nešto bitno riješio sam sa sobom i sam si zadovoljan, i onda, a on je još uvijek živčan. Zašto moje okolnosti ne odražavaju moju sadašnju bolju vibraciju? Hoće. Ustrajnost. I bez očekivanja. Tako, bez očekivanja. Bez očekivanja je ključno i iskreno rečeno treba ti dosta vježbe da budeš 100% bez očekivanja. Ali već kad si na 60% bez očekivanja, koji kamen sa srca. Ono, ne moraš više panično planirat, mozgat, šta ako ovo, šta ako ono. Doslovno se prepusti. I opet, to je ideja koju su nam brojne tradicije pokušavale prenijeti. Budine 4 plemenite istine, jel te kaže, da je izvor patnje, prijanjanje i odbijanje. Ili, kako su to saželi, budin srednji put. Srednji put, ajmo rađe reći sredinom puta. Znači, ideš kuda te put vodi, pokušavaš ne lovit se za lijevu stranu i ne pokušavaš se odgurivati od desne strane. Samo ideš šta, najbolje što možeš, sredinom puta. Tu i tamo se malo zaneseš, pa lupiš u rub. A kažeš, gle, hvala upozorenju, hvala kreaciji, strahu, tjeskobi, šta me upozorila na to da sam se malo zanio i lupio u rub. I onda se vratiš na sredinu puta. I to je cijela mudrost. Cijeli daoizam dao je put, doslovno. I ako ćete se baviti time, apsolutno preporučam knjigu od Lao Tse-a, zove se Tao Te Ching. To su vam kratki aforizmi. Neki imaju 2 stiha, neki imaju 10. O svakome od njih možeš mozgat 3 dana. Prvi je, kaže, dao koji može biti izgovoren nije vječni dao. To je sve. Tvoj put se ne da opisati riječima. Tvoj put znaš samo ti i dokle god imaš povjerenja, on se slaže ispred tebe. I neće te prevaliti. I tim više što taj put nije fiksiran. Ti si put. Ti nisi putnik na svom putu, ti si cijeli put. Ti ideš svojim putem, sredinom što je moguće više, pokušavaš se ne odgurivati, znači ne odbijati, ne prijanjati. Jedno i drugo je stvar očekivanja. Znači, ne očekuješ ništa. Ideš svojim putem, uživaš u putu, ne u cilju. Uživaš u putu. I onda kad kažeš, ali ja bih rađe da to više malo zavija desno, onda taj put počne zavija desno. Ne možeš fulat. Jedino što ti treba je vjera. Vjera
opet ne u nikakvom religijskom smislu, nego vjera kao hrabrost za isprobat nove stvari. I ako ti se desi da skupiš hrabrost i isprobaš neku novu stvar koja ti se nije dopala, oh well, sad znam malo više o sebi. Ja nisam to. Odlično. Odlično, znate? U znanosti vam je to najnormalnija stvar. Vi recimo radite doktorsku disertaciju i kažete, ja želim isprobati utjecaj ovog crtanja ovog flomastera po ruci sa osipom kože, na primjer. Odgovor da i odgovor ne su jednako vrijedni. Vi zaključite da crtanjem flomastera po ruci nema nikakve veze sa osipom. To je jednako kvalitetan odgovor kao da ima. Ako dokažete van svake sumnje znanstvenim metodama, statističkom analizom, korelacijama, tralalala, na dovoljno velikom uzorku, statistički znakovitom, da to nema nikakve veze, to je jednako vrijedan uvid kao da dokažete da ima. Tako i ovo. Kad ti se dogodi nešto ružno, kad te neko napadne, kad je neko prema tebi zao, ti možeš reći, svijet je grozan, zao, zašto ja živim ovdje, bilo bi mi puno bolje da sam u Turkmenistanu. I sruši svoju vibraciju, otiću bijes, otiću ponos, znači bijes je, svijet je užasan, ponos je, ja sam bolji od svih ostalih. Želja je, ja se želim preseliti negdje drugdje, da ja živim u Švedskoj bilo bi mi puno lakše. Okay? A možeš reći, oho, gle, ovaj nije baš meni jako drag, hvala mu što me svojim primjerom podsjetio šta ja nisam. Ja nisam on. I on je moj veliki učitelj. Hvala mom velikom učitelju što me podsjetio što ja nisam. To je jednako vrijedan i kvalitetan uvid kao kad shvatiš šta jesi. Jedna stvar manje za isprobat. Super, idemo dalje. I probajte, sjetite se situacije koja se ne može okrenuti na pozitiv. Nema je. Ali, samo izvolite. Ne nužno sad. Prihvaćam to i mailom, i SMS-om, i Viberom, i Skype-om, i kako god hoćete. Svaka situacija se može isključivo o vašem stavu ovisi, hoćete li je ofarbat pozitivno ili negativno. Ako je ofarbate pozitivno, ostanete u visokoj vibraciji, iz toga ćete nešto naučiti i to će vas odvesti u još, znači, još više u onu realnost koja odražava vaše stvarno ja. Šta god ste vi iskreniji prema sebi, to je kreacija iskrenija prema vama. A ako odete tamo, šta god vi kažete, svemir će vas podržati. Ako kažete svijet je zao, imat ćete obilje dokaza i živit ćete u zlom svijetu. Ako kažete svijet je pun mogućnosti, bit će pun mogućnosti. Ako kažete svijet je pun prilika i veselja i ljubavi, stalno će vam se to vraćati. Čak i kad vam se desi nešto što vam se ne uklapa u vašu sliku, zahvalite se na tome što ste još jednom ste se podsjetili šta vi jeste. I to je cijela mudrost. Zamisliš svoje uzbuđenje, provjeriš kako s njime rezoniraš, ima li tu kakvog straha i tjeskobe, ako ima to počistiš, nađeš i samo počneš. Dakle, ako bi trebalo sažeti cijelo ovo predavanje na dvije riječi, to bi bilo samo počni. Ili just do it. I zato je, to sam već spomenuo, ja sam duboko uvjeren da je to razlog zašto je taj marketinški slogan, tako ste čuli, toliko uspješan. Zato što je istina. Pustimo sad kontekst, šta on reklamira, je li to dobro, loše, korporativnu politiku i to. Ta konkretna rečenica je apsolutna istina, vrijedi i možete je testirati na mišićni odziv slobodno da pače. Ono, samo počni, samo napravi. Nemoj pokušavati. Jer kad pokušavaš, radiš pokušaje. I čim se dođe prva preprekica, kažeš, da, znao sam da se to ne može i vratiš se natrag. Nemojte se ni nadat, jer kad se nadaš, ostavljaš otvorena vrata za neuspjeh. Zapravo izjavljuješ da nemaš potpunu vjeru da će se to dogoditi. Odnosno, imaš nedostatak vjere. Ne postoji nedostatak vjere. Uvijek u sve vjeruješ 100%. Nedostatak vjere je zapravo vjera u nedostatak. A
Ako imate nedostatak vjere da će vam uspjeti, to znači da u potpunosti 100% vjerujete u nedostatak svoje vrijednosti, svojih kvaliteta, resursa, podrške okoline, šta god. Uvjerenja i definicije. Šta vas ometa, šta vas koči? Samo počneš. Dakle, ne popravljaš staro. Staro je tako kako je. Ono je odraz tvog starog ja. Nešto te naučilo, bilo je dobro, bilo je logično, trenutaka, bilo je loših, hvala na tome. Prošlost te ni na koji način ne definira. Ni na koji način te ne definira. Samo to odsjećaš. I kažeš i fokusiraš se na novo. Ja želim ono. I onda kreneš raditi to bez očekivanja da ćeš tamo stvarno i doći. Odnosno, potpuno spreman da kad negdje nakon 10 metara nađeš neki bolji puteljak, da ćeš samo na njega skrenuti. Možda će se pokazati da taj bolji puteljak nije bio tako dobar. Oh well, vratiš se natrag. Znaš nešto malo više o sebi. Opet znaš nešto malo više o sebi. Samo zadržiš pozitivan stav. E, ali opet, zašto ovo predavanje traje 8 sati? Jer kad kažeš ljudima, samo razmišljaj pozitivno, oni kažu, aha. Znači, stavit ću ružičaste naočale, pravit ću se kao da je svijet predivan i iću tako kroz svijet i onda će se to šta dogoditi? Naravno da neće. I onda se to naravno ne dogodi, jer ne vjeruješ da hoće. Sad ćete trik. Imate recimo metodu autosugestije. Autosugestiju ste vjerojatno čuli. Bila je jako popularna 930-ih, pa bio je bum hipnoze i tako dalje. Kasno je malo sve to skupa došlo na zao glas, zato što su ti hipnotizeri tamo 30. godina počeli od toga radi show. Odnosno, počeli su izvlačiti ljude na stage i uvjeravati ih da su kokoške i to je možda u publici zabavno, ali hipnoza je puno moćniji i korisniji alat nego za zabavljanje publike. I pojavili su se autosugestije. I sad, to, svakog dana u svakom pogledu sve više napreduje, kako kaže, sjećaš li se Dolly Bell? Ja? E, zanimljiv fenomen. Ljudi nauče tu tehniku, kao prihvate da je to zanimljivo, aha, to je podsvijest, da, programira se podsvijest sa afirmacijama, sad ću ja sebi ponavljati, mantra ću ja to sam sebi i to će se dogoditi. I onda za probu krenu sa nečim jednostavnim. Recimo kažu, nemam pojma, neću više pit vino, na primjer. I neću više pit vino i to stvarno radi. I onda kažu, sad ću ja uzest jedan veliki zalogaj i onda stave sebi neku dobru afirmu, ja živim u prekrasnoj kući. I onda se to ne dogodi. Zašto? Jer ne vjeruješ. Ne stvarno. Dakle, nije pitanje šta govoriš, nije pitanje šta sam sebe uvjeravaš. Pitanje je šta je stvarno u tebi. Ne možeš dovoljno često ponavljati laž i onda u nju povjerovati. Mislim, u nekim situacijama možeš i onda to rezultira često ružnim situacijama, da sad ne idem u detalj. Ali ne samom sebi, ne možeš lagati samom sebi. Lakše je uvjeriti 1000 ljudi da imaju krila na leđima nego samog sebe. Ako ti ne vjeruješ da ćeš ponavljanjem samog sebe, onda to ne radi. Nije, dakle, ovako, imaš hrpu uvjerenja u sebi koji vjerojatno nisu najkvalitetniji. Svi mi imamo. Uopće nije bitno da otkriješ sva. Bitno je da otkriješ ona koja su relevantna. I jedino je pitanje zapravo šta te sputava. Dakle, na primjer, svi mi vjerujemo da ne možemo pobijediti gravitaciju. Postoje ljudi koji se pobijedili. Možete vjerovati, možete ne vjerovati. Čuo sam iz druge ruke čovjeka kojem izrazito vjerujem, kojem je pričao drugi čovjek kojeg izrazito vjerujem, da mu se desilo da je u dubokoj meditaciji se u jednom trenutku trgnuo i shvatio da je par centimetara iznad zemlje. Znači, gravitacijom se može pobijediti energetski. Ali da li je to doista relevantno za vaš život? Šta biste dobili time da letite? Ili, dakle, ako to radite zato što vam je to, gdje biste mogli onda biti najveća faca, to je ego trip i to vas baca u ponos i to ništa.
To se neće dogoditi, vas bacaju u nižu vibraciju. Ako želite, šta god, sam sebi nešto dokazat, je li ti to najveća strast? Ako je, slijediš. Ako nije, ne slijediš. Uopće nije bitno šta sve imaš u sebi, nego šta te konkretno koči. Ti bi htjela... Ok, ja bih htjela... Zamisliš tu situaciju i vidiš da nešto te tu ždere. I onda kažeš ovako, na dva načina, ali ovaj je tipično efikasniji. Šta je najgore što mi se može dogoditi ako ja krenem slijedi svoju strast? Znači, ja želim ono i iz nekog razloga imam neki strah. Šta je apsolutno najgore, najgori, najcrnji scenario da ja krenem za onim? Najgore što se može dogoditi je šta? I onda kad to raspišeš, mogu ti otkriti odmah odgovor ako hoćeš. Odgovor uvijek završi na umrijeću od gladi. To je jedino što ego brine. To je odgovor ega. Uvijek završi. Izgubit ću posao. E dobro i? Kako i? Onda neću mu plaću. Dobro i? I onda neću moći plaćati kredit. Dobro i? I onda će me banka izbaciti iz stana. Dobro i? I onda ću biti na cesti. E i? I onda neću imati više ni za hranu. E dobro i? I onda ću umrijeti od gladi. Uvijek završi na tome. Ali nećeš, jer da si stvarno na cesti i da si stvarno nemaš ni jedne jedine lipe, odeš na dolac od bakice do bakice i kažeš: gospođo, za kilu krumpira i glavicu kaola ja ću vam sve ukrcati u kamion. Onda nam kaže: ma ne treba, dolazi sin po mene. Hvala gospođo, odeš na sljedeći. Jer vama treba šta pomoć. Inače ćeš na kraju će ti žena reći neka: znaš šta, evo ti. Ne moraš ni nositi kutije. Ili ćeš odnijeti tih 10 kutija, ili ćeš se obratiti za pomoć prijateljima, ili ovo ili ono. To se zapravo neće dogoditi. I onda kad osvijestiš da je taj tvoj strah potpuno iracionalan, onda ideš dalje. I opet se može desiti da, ok, znam da neću umrijeti od gladi, ali dalje me nešto ždere. I dalje ne, ok, u čemu je sad problem? Šta je najgore što mi se može dogoditi ako ja to... I onda zaključiš da će ti se svi smijat jer tebi to neće uspjeti i svi će ti govoriti: jesam ti rekao. Who cares? Koga briga šta će moj susjed misliti o mom poslovnom uspjehu ili neuspjehu? To ja radim za sebe, ne zbog cilja, nego zbog puta. Zato što mi je to gušt. I dokle god to radim iz gušta, put će me voditi tamo gdje treba. Onda i dalje nešto žulja. Ideš dalje. Šta je najgore što se može dogoditi? Pa zapravo najgore što se može dogoditi je to što... A zapravo ja to ne mogu. Ja nisam dovoljno vrijedan, ja nisam dovoljno kvalitetan. I opet to osvijestiš i ideš dalje. Može se desiti, dakle, ova metoda je gruba metoda i ona radi za ove velike stvari i to je uvijek savršeno dovoljno da kreneš. Po putu se mogu desiti finije stvari, onda promijeniš pitanje u pozitivnu perspektivu, a to je: u što bih ja trebao vjerovat da me pomisao na strast ubaca u tjeskobu? I onda kreneš metodom eliminacije. Ja bi možda trebao vjerovati da je svijet zao. Dobro, ja ne vjerujem da je svijet zao. Ništa, idemo dalje. Ja bi trebao vjerovati da se od toga ne može živjeti. Dobro, ali ni to nije točno jer on živi od toga žive. Što više, ovaj se smrtno obogatio. Dobro, ja bi možda trebao... I onda kreneš metodom eliminacije i nađeš. Ako zapneš, javiš se, dođeš i onda to popričamo ili tu na radionici... Budemo vrlo konkretni, ili možemo privatno, ili možeš navratiti jedan dan, nešto. Kad znaš ove osnove, kad ti ne moram tumačiti šta su emocije, šta su strasti i to, taj proces traje pol sata. Evo recimo sat, tako da stignemo još i popiti čaj i napričat se. Kad neko dođe prvi put, pa nema pojma, onda traje 2 sata. Jer nam moramo objašnjavati šta je strast, šta su uvjerenja, šta su definicije. To je tipično pol sata. Dobre ruke.
I ono, za pol sata otkočiš svoj život. Mislim, to je nevjerojatna stvar. Kad si se spreman suočiti sam sa sobom, jer ono što ljudi generalno zeznu i zapnu je, ma, nije to za mene. Nije to za mene, iza toga stoji puno više. Iza toga stoji, možda ne osjećam se vrijedan, možda ne želim da mi se drugi smiju. Ali nije to za mene, onako jedna generalna kategorija. I onda samo nastaviš po starom i ogleću da ništa se ne promijeni. Jel se isto postavljamo i u odnosima? Samo postupiš sa najviše moguće frekvencije koju možeš. Isto je stvar. Ono, bezuvjetna ljubav. Dakle, to je, recimo, dobar primjer. Postaviš se prema toj osobi kao da je dijete. Naravno, ne kažeš muđi, ne u tom smislu. više, ovaj... Zamisliš to kao da ti je to reklo dijete, da to nije tako strašno. Ne znam, to sam već pričao. Kako me, to je par godina, susjedov klinac. Dakle, ovaj, nešto pričam sa susjedom i dolazi njegov sin, ima 2,5 godine. I donosi mi neki autić i kaže, ti znaš šta je ovo? To je ono, šta? To ti je auto, jo, bravo, to ti je auto. Da pol minute. Ti znaš šta je ovo? I pokazuje kolo. Ja govorim, što? To je kolo. No, bravo, pa ti sve znaš. E, dalje za 3 minute i kaže, ti znaš šta je ovo? I pokazuje volan. Ja kaže, ne znam. A ti si malo glup. E, kad ti to kaže dijete, onda se nasmiješ. A da ti je to rekao kolega, ono, jel ti znaš koji je broj od Marice? Kaže, ne znam, mislim, pogledaj u adresaru. Jel ti znaš u Excelu složiti pivot tablicu? A pogledaj u help, pusti me na miru. Pa čemu ti ovdje služiš? I onda ti podivljaš. On će meni govoriti čemu ja služim. On klipan jedan, on nema pojma, on došao preko veze, on bla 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 bla, on ispjeniš. Ali da ti to rekla dijete, ti bi rekao... A gle, iskreno ni ja ne znam kako se slaže pivot u Excelu na pamet, ali gle, F1 i piše. I onda opet ne kažeš šta me daviš. Klipa, nego kažeš ono, ili se digneš, stižeš moj fijan, evo, tu ti. I to napraviš 3 puta i onda se, stvari se počne mijenjati. Kad promijeniš način na koji gledaš na stvari, stvari koje gledaš se promijene. I u odnosima pogotovo. Puno je, čak je to za ego i općenito ovako, logički je, puno logičnije zaključiti da ako ja budem dobar prema nekom, da će on postati dobar prema meni, nego ako ja želim otići tamo, da će mi se po putu manifestirati zgrada koja trenutno ne postoji, a koja meni treba. Pa opet, to će se dogoditi. Tako da, to je to malo teže za povjerovati, pa ti onda treba malo vremena, ali treba ti malo vremena da razviješ potpunu vjeru u proces. Jer uvijek manifestiraš sve u što vjeruješ. Ne ono birane stvari. Sve u što vjeruješ. Možeš biti najsigurniji da proces radi, da znaš koja je tvoja strast, sve ti je ovo kristalno jasno, ali imaš osjećaj manje vrijednosti. I onda se manifestira osjećaj manje vrijednosti, odnosno ja nisam dovoljno vrijedan, manifestiraju se okolnosti gdje svi gledaju tebe kao manje vrijednog. Sve u što vjeruješ. Ali ono što je bitno je koliko je to relevantno. Da li je to bitno. Ono, kažem, ja sam siguran da ćemo svi mi i umrijeti sa hrpom svojih uvjerenja koje nikad nećemo osvijestiti. I koga briga? Bitno je ono što te koči. Ja hoću ono tamo i ne uspijeva mi. Ok, to mi je bitno. To me koči. Znači, i onda se očistiš taj put. Prokrčiš ga malo i onda se zaputiš. I čim se zaputiš, on je samo osnažujuć. Ubaciš se u stanje odgovarajuće vibracije i ideš dalje. Ovo smo spomenuli više puta, a morat ću još jednom naglasiti. Želja je posebno stanje. Dakle, to sam puno puta čuo i vidio ljudi. Ja imam silnu želju. Ako imaš silnu želju, manifestirat ćeš obilje želje. Lijek protiv želje je neočekivanje. To je taj. Znači, ali ja strašno, strašno želim to. Ok, kreni prema tome, najbolje što možeš, ako je to tvoja strast, put će ti se otvarati. Ali ako pri tome
držiš u sebi želju da se to dogodi, a pogotovo da se to dogodi u određenom vremenu, prije ili kasnije će se početi javljati tjeskoba, strah i bijes jer se to još nije dogodilo. I onda će vam se stvari početi urušavati. Počet ćete padati u vibraciji prema... Da sad... Ajde, krenut ćemo ga samo čas. Evo, to je mapa svijesti. Znači, želja je tu. Svijet je razočaravajući. Ako jako želiš, imat ćeš obilje želje. Sve više i više i više. Ako imaš barem neutralnost, to sam, hrabrost je recimo prvi pozitivan koji te gura prema gore, kad stvar postaje ostvariv, kad se može, kad povjeriš da se može. Kad ostvariš neutralnost, to onda to je ono, ok, ove okolnosti su dobre, ove nisu, ali pustiti, ja imam svoj put i radim po njemu onako, sa nekom strasti, ali bez da me ometaju negativne okolnosti. To je prvi korak. Prvi korak je prihvaćanje negativnih okolnosti. Znači, kad ti se loše stvari dogode, ok, možda je tome bilo razlog, nešto me naučilo, usmjerilo me na drugi put, taj drugi put će za mene biti dobar. Onda automatski, spontano dođeš do prihvaćanja kad kažeš, ok, nešto dobro mi se dogodilo. Nešto dobro mi se dogodilo i sad ću ja to iskoristiti. I onda usvojiš neočekivanje i spontano ideš na ljubav, mir, radost, prosvjetljenje, šta god hoćeš. Nema tu nikakve mudrosti. I usput, ovo što sam sad ispričao, znači, prihvaćanje negativnih okolnosti, prihvaćanje negativnih, pa prihvaćanje pozitivnih, pa neočekivanje, to su prva tri koraka iz kapitalnog zen dijela od izvjesnog Bodhidharme, koji se zove dva ulaza i četiri prakse. I on kaže da do prosvjetljenja možeš ići ili kroz načela, to je teorija, ili kroz praksu. A praksa kaže, prvo prihvaćaš negativne okolnosti. Sve što ti se negativno dogodi, kažeš ok, gle, možda je to moja karma iz prošlog života, možda je to iz ovog života. Možda sam kriv, možda nisam, ali nešto ću od toga naučiti i nije kraj svijeta. I ostaneš u pozitivnoj vibraciji. To je prvi korak. Drugi korak je prihvaćanje pozitivnih. Nešto ti se dobro dogodi i to moraš iskoristiti. Moraš slijediti svoju strast. Nije opcionalno. Nije opcionalno. Pazite, to je puno teže. Jer ovaj prvi dio izgleda kao naš negativan je, pa je ružan, pa ono, pa dogodi mi se nešto gadno i onda ja to moram prihvatiti, to ti je rekao jasno. I to rado napraviš jer ti se ne da biti u strahu, tjeskobi. Rado napraviš. Ovaj drugi korak je teži. Znači, život je dobar i otvorila ti se neka bitna prilika. Jer ti se da digniti iz fotelje i treba ti se. Moraš slijediti svoju strast. Moraš prihvatiti pozitivnu okolnost. Onda treći korak je neočekivanje. To je zapravo onaj recept s druge strane. I četvrti korak je jedinstvo sa darmom, to nije bitno. Četvrti korak je zapravo shvaćanje da si ti zapravo ultimatni kreator svoje realnosti, da si ko-kreator cijelog svemira i da si ti dio sa svemirom, da si ti jedno sa svemirom i da si ti svemir. Pa to ćemo neki drugi put. Da sad ne širam. Hvala. Jel imate kakvih pitanja? Dobro, mi smo time završili ovaj ciklus manifestiranja ovih, ajmo reći, osnova. Šta ćemo sljedeći put?